Osjećaj kad sjedem na konja je kao da sam na oblaku. Ovo je moj sin Josip, rođen je prije 13 godina i sa dijagnozom cerebralna paraliza. Do nas su dospjeli glasovi da se ovdje u Vinkovcima u okviru konjičkog kluba EU Hipus isto kreće sa terapijskim jahanjem. Sprema? Ne iz glave. Josip nam je u 2 godine vidljivo napredovao, gdje sada puno bolje i hoda i služi se rukama. Jana je uvelike pomogla našem radu, pogotovo u vidu rampe za lakše pojahivanje, gdje osobe sa težim invaliditetom puno lakše pojahujemo na samo konja. Puno lakše se osjećam na konju nego na nogama. Pa moramo se baš ono skroz poznavati da se spojimo u jedno.